prema podacima u plusu od 28 milijuna kuna. Prije svega, koliko vam to znači u predizbornoj godini? I druga stvar, ako sam dobro shvatio, rashodi su manji nego što su bili planirani, jel tako? Pa nema tu ništa novo, dakle, meni je biti jasno kako je ta vijest postala danas, jer mi smo tad vješća dali još na vrijeme, zakonski rok vam je kraj vječer. Naravno da je, što se tiče financijskog poslovanja i stabilnosti Hrvatske demokratske zajednice u pogledu financijskih izvješća, stvar biti redovita. Dakle, mi smo, nakon što sam ja postao predsjednik HDZ-a, to je bilo sada već dosta davno, u srpnju 2016. godine, Gordan je drugo što je bio glavni tajnik, na računu je tad bilo minus 17 milijuna kuna. Mi od tog trenutka idemo u proces financijske konsolidacije stranke, nemamo niti jednog duga, niti jednog neplaćenog računa, niti jednog kredita, niti jedne pozajmice, niti bilo kakve financijske otvorene situacije koja bi na bilo koji način dovela u pitanje uredno poslovanje. Sva revizijska izvješća Državnog ureda za reviziju, kad je riječ o poslovanju HDZ-a, su svih ovih godina bez ikakvih primjedbi i rezervi, to je sasvim normalno, dakle stranka se ponaša racionalno, trošimo ovoliko koliko nam treba, a što se tiče realne situacije na računu, ona je manje više otprilike tako kako ste vi rekli, što u odnosu na konkurenciju nije tako loše.